Bilježimo taj trend produljenja ljetne sezone, odnosno produljenja toplog dijela godine i on će se naravno, ukoliko ne učinimo nešto ozbiljnije s obzirom na klimatske promjene, i dalje nastaviti. Tako da očekujemo zapravo da će već kroz 20 ili 30 godina ljetni period trajati još duže. Neke projekcije pokazuju da će broj dana na kontinentu, recimo broj toplih dana, odnosno toplog dijela godine, se produljiti za 30-ak dana, a na moru čak za 70-ak dana. To je prilično neugodna situacija kada vi zapravo očekujete da će ljeto trajati ne 3 mjeseca, nego skoro 5,5.